vjernici proslavili najveći kršćanski blagdan. I ove godine građani Uskrs proveli sa svojim obiteljima. Prolaznici u Ivanićgradu svojim kućama ponijeli kutiju svježih jaja. Uoči Uskrsa u križu osvanule velike pisanice. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Vjernici su proslavili najveći kršćanski blagdan Uskrs. Nakon svetog vazmenog trodnevlja i proslave Uskrsa na svečanim misnim slavljima, započinje uskrsno vrijeme kojim slavimo vječni život i darovano nam spasenje. Prigodnu poruku uputio je upravitelj župe Svetog Petra Apostola, velečasni Ivan Frkonja. Unatoč teškim izazovnim vremenima u kojima su na snazi oštrije mjere zbog pandemije koronavirusa, ali i podrhtavanja tla u dijelovima Hrvatske, vjernici su pozvani na otvorenost kako bi u punini proslavili najveći kršćanski blagdan Uskrs. Isus je svojim uskrsnućem pobjedio smrt i strah od smrti koji je u ovo doba pandemije prisutan i na taj način je zapalio svjetlo nade u svakom čovjeku dobre volje. Evo stoga na blagdan Uskrsa poziva da budemo nositelji nade i da zajedno gradimo bolje društvo utemeljeno na vrijednostima koje je donio i svojim životom posvjedočio Isus Krist, jedini otkupitelj svakoga čovjeka. Isusovo uskrsnuće i pobjeda nad smrću treba pružiti svakom čovjeku nadu u vječni život. Zato vam svima želim radostan Uskrs, pun mira i čvrstog uvjerenja da patnja, zlo i smrt nemaju posljednju riječ. Evo neka uskrsli Krist rastjera svaki strah i tjeskobu iz vaših života, iz vaših obitelji. Neka nas sve uskrsli obasja svojim svjetlom kako bismo u ome svijetu ranjeno mnogim nedaćama mogli biti pronositelji toga svjetla i radosne vijesti. A to je da nas Bog nije ostavio, da smo mu vrijedni i da nas neizmjerno ljubi. Okolnosti proglašene epidemije koronavirusa nagnale su između ostaloga i Zaprešićane da se za Uskrs druže u uskom krugu ljudi, odnosno sa svojim obiteljima. Točnije, mjere nalažu da se skupa smiju družiti najviše dvije obitelji, a provjerili smo gdje to građani provode ove uskrsne blagdane. Uskrsno jutro obilježava se dekoracijama i ukrašavanjem jaja, a sve u krugu obitelji. Blagdan koji se svetkuje kao dan Kristova uskrsnuća, Zaprešićani uglavnom provode kod kuće. Ipak nekima to ne pada najbolje. Blagdan je doma, nažalost doma, kod prijateljice na ručku, evo samo nas dvije i štićenje od korone. Ujutro na uskrsni normalno obet kak je, kod sina i s decom. Doma ću sa familijom provesti. Znači niko se ne ide? Ne ide se niko. Sa djecom? Ne ide se niko, znači nikakvi izleti mora? Ne. Terasa vani i u kući doma. Znači nikakvi izleti putovanja mora? Ne. Sve ostajemo za jedna bolja vremena. Koronavirus obilježio je i ovaj Uskrs. Građani su ga proveli nešto drugačije, tiho i skromno, ali opet s obitelji na tradicionalan način u svojim domovima. A stanovnici Ivanićgrada darivani su svježim jajima. Podijeljeno ih je 10.000, tako da je svatko tko se našao na trgu Vladimira Nazora kući ponio kutiju jaja. Gradonačelnik Ivanićgrada Javor Bojan Leš i njegovi suradnici razveselili su svoje sugrađane namirnicom koja se u ovo doba godine najviše troši svježim jajima. Sluzita, možemo vas pitati kaj mislite o akciji, ovo je prekrasno. Ovo vam je super, barem kad je korona, bar da dobimo uskrsna jaja. Eto. Hoćete jaja u kolače ili u pisanice? Ja ću i u kolače i u pisanice. Evo, ni nadali se, niste da ćete... nisam. Kaj velite na akciju ovu? Pa ja mislim da je to super, podijeliti ljudima malo prije Uskrsa, odlično. Shopping je obavljen, vjerojatno. Sve ovo će sad još... Naravno, ovo će biti za farbanje sad malo. Ma ovo je fantastično, ljudi moji. Pa to se zna zašto je. Evo, za Uskrs. Što će biti od jaja? Hoće biti kolači ili će biti pisarice? Biće i jedno i drugo. To je veliki praznik. Niste se ni nadali? Ma nismo se nadali, nema priče. Poklon je svaki drag, pa da je vrijedan kunu. Prema tome, puno im zahvaljujemo. Sretan Uskrs svima, da ga sprovedemo i da nam ovo zlo prođe.
Grad se uvijek u ovakvim prigodama potrudi građanima osigurati darove. S obzirom da je situacija kakva je, da su epidemiološke mjere, ne možemo skupiti ljude, ne možemo se podružiti na drugačiji način, onda smo ove godine evo odlučili darivati jaja, uskršnja jaja. Prigodno je, znači, rade se pisanice, a mogu se koristiti i za druge, znači, prigode u tradiciji su našeg kraja. U našem Ivaniću evo, imamo i velike proizvođače, znači jaja. Dobili smo ih u pola cijene, što je isto na neki način štednja u proračunu, a naši građani će evo, dobiti jaja ako god je ovdje u prolazu. Ukupno je podijeljeno 10.000 jaja, tako da su stanovnici Ivanića također mogli uštedjeti makar simboličan iznos za ove blagdane. I u općini Križ lokalna zajednica uključila se u prigodno ukrašavanje mjesta uoči Uskrsa. Na dvijema lokacijama tako su osvanule velike pisanice koje su oslikala djeca općine. Više u nastavku. I ove su godine odgojiteljice i djeca vrtića u općini Križ s posebnom radošću uredili velike uskrsne pisanice. Jedna je instalacija postavljena u centru Križa, a druga u centru Novoselca. To je već tradicionalno neki način da djeca na taj način daju doprinos najvećim našem blagdanu kršćanskom, tako da evo zaista smo ponosni i veseli što imamo takvu vrijednu dječicu. Načelnik je dodao da svake godine niču novi motivi koji se vežu uz najveći kršćanski blagdan, ali i samu općinu. Oslikavanje pisanice trajalo je oko tjedan dana, a evo kakve su dosadašnje povratne informacije. Reakcije su pozitivne, pogotovo onih roditelja čija djeca pohađaju dječji vrtić, dakle su ponosni prije svega na svoju djecu što su na taj način dali svoj doprinos i evo vjerujem da će djeca kao i odgajateljice to činiti u buduće. Kao i u drugim mjestima i u općini Križ, uskrsni se običaji vežu uz odlazak na centralnu misu i obiteljsko druženje. To je uvijek na neki način tradicionalno isto tako gdje se angažiramo, dakle cijela obitelj gdje i bake i djedovi isto tako uskaču, pomažu dječici, dakle da oslikaju pisanice, tako da evo i nas veseli taj uskrs da ga provedemo u obitelji, u miru i blagostanju. Načelnik Marko Magdić na kraju je uputio čestitku. Svim stanovnicama i stanovnicima općine Križ, isto tako i Zagrebačke županije, želim sretan i blagoslovljen Uskrs. U vremenu epidemije koronavirusa, a uoči Uskrsa, gradonačelnik Zaprešića uputio je čestitku svojim sugrađankama i sugrađanima. Pisanice koje krase Trg Ivana Pavla II. Te Trg doktora Franje Tuđmana već su dio uskrsne tradicije, ali i vjere, poručio je Turk. Uskrs je ove godine obilježen protuepidemijskim mjerama, međutim to nije razlog da ne bude obilježen blagoslovom unutar obitelji i među najbližima. Drage moje sugrađanke i sugrađani, ili pisanice iza nas na Trgu Ivana Pavla II. Kao i pisanice na Trgu doktora Franje Tuđmana, dio su ovog blagdanskog ozračja pred jednim od naših najvećih kršćanskih blagdana. I unatoč pandemiji i problema sa koronom, želim među vama podijeliti svako dobro. Pa zato sretan i blagoslovljen Uskrs. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Vijesti televizije Zapad ponovno pratite sutra u podne i u 17.30. Do tada, lijep pozdrav!